Pavo, pitaj. Još rano nisu dočeka. Kakvi su dojmovi, osjećaj? Osjećaj su stvarno fascinantni. Dojmovi su već dosta slegli, zato što je prošlo već tjedan i pol dana. Prvo je bilo na početku malo ono, iznenađujuće, ja mu reći, ali već je sad to sve normalno. Možeš li nas provesti kroz dvije finalne utakmice, prvo na 800? Pa mogu, znači 800 metara, tu sam nekako izašao opuštenije, 1500 mi je bilo malo novo, malo sam se stil stisa, ali već kad sam izlazio na start, na obe dvije trke sam ono, izašao kod ali, ne znam, kod ja sam sa sebom plevan i nema mi ono, konkurencije ili ništa. Uglavnom je bilo da to mora da radi šta bolje, kako trener zamislio. Naravno, uglavnom niti jedan put nije bio ni poraz ni ništa, a svjetski rekord na 1500 sam htio već skinuti na EOP-u, ali se desi do kolosti koji su spriječili na svijen i ja sam to želio, žarko sam želio to napraviti na svjetskom rekordu. I kad vidio rezultat što je prvo došlo? Da sam skinuo taj svjetski rekord. Svaka čast, ja. Rekao si, već dosta smo pričali, sad slijedi onaj težak posao, ne samo trener, u trenerskom smislu treniranja, iskorak iz juniorske u seniorsku konkurenciju i olimpijske igre u Tokiju. Malo pre kamerama. Pa, mislim, to mi je nevitrijavi problem, nekako ne gledam koliko imam godina, koliko imam godina, jer kad se popne na stacu smo isti. Samo je bitno ko je koliko radio. Dosta ti značila i podrška Marija Lovića? Da, stvarno je dosta značila, pogotovo kad je došao u Budimpeštu iznenađujuća. Trener zna, ja nisam. Ona je bila poruka koju mi je poslala i stvarno je jedan od boljih prijatelja. Kako će izgledat ovu godinu koju će se pripremat za Tokio? Pa tu će samo biti dosta trenutnog procesa. Biće teže nego inače, ali ja sam spreman raditi na to. Kada vas je bio u subotu na Poljudu izaći pred 30.000 gledanja? Osjećaj je bio stvarno izvanredan. Uvijek mi je, ja sam sa godinu i pol dana odišao na prvu utakmicu. I od tada sam svaku utakmicu do zadnjih godinu dana kad se svate ozbiljno treniranje, je bilo malo teže spojiti sve to. Ali uvijek mi je ko malo bilo sam da odem dole, da prošetam tim terenom i kad sam gledao još kako dodjeljivali nekome oko dresi to, uvijek mi je bilo glavno, ali da sam bar ja dole, sam si to ispirao. Uče li škola patiti zbog Tokija i... Ja se nadam da neće. Fascinantni su ili uvjeti ili bolje rečeno zapravo, teški uvjeti ili neuvjeti u kojima treniraš svakodnevno, dakle morate se tu usklađivati za termine, onda kad smo te snimali na treningu često vas bude i po dvoje u jednoj prugi. Pa ne, to je, ako ste iskreno, nije problem, zato što ako sam do sad mogao raditi tako, mogu i od sad. Došao sam do rezultata u takvim uvjetima i mislim da mi ne bi trebali problem još jednog dana i ono još koliko budem trenirati. Završavaš sve, imali već ponude za studiju za mene. Ja želim napraviti bolje rezultate. Ne reci još samo za kraj, gdje se vidiš u Tokiju. Tokiju nas prisi samo pouzdanja, zrelosti, kao da govori neko 30 godina što se toga tiče. Kakva je ona osnovna želja sad u ovoj godini, tih priprema i onda kad dođeš na to poprište olimpijade? Pa, svoje očekivanje, to ne želim nikom govoriti nikome, ni mami, ni tati, ni trener, ni ne znam, bratu, nikome. To je neko učuvan za sebe i to je meni u glavi što želim ispuniti. Nekako, imam neka očekivanja, ali stvarno želim govoriti. Onda ćeš nam reći do godine kad se vratiš. Kad se vratim ćemo reći. Ja si ih ispunio i nisam. Idemo dalje, dobar je pokazatelj, sad nas čeka seniorski staž u kojem želimo isto izgraditi hrabrost i puno veći obujam rada će nam trebati. Gradonačelniče, lijepo imati ovako jednog mladog momka. U mome poslu ovo su najljepši trenuci, osobito kada se prisjetim da su u travnju Marin Nogić i Franko Grgić sa trenerom i rukovodstvom kluba bili ovdje i gdje smo im čestitali na tadašnjim uspjesima u kojem su najavili da će se ovo dogoditi. Ali u istinu niko nije očekivao ovako objaranje svjetskog rekorda, ovakvu nadmoć i plasman na 800 i na 1500 metara. To je iznimni uspjeh i posebno mi je drago bilo čuti danas lekciju koju je mladi Franko Sima nam održao. Baš lekciju. Lekciju o poniznosti, odlučnosti, jednoj nevjerojatnoj zrelosti i sjajnoj potpori
njegovog trenera Mate Ružića. To su briljanti koji su iznimni. Posebno mi je drago da su ovdje i predstavnici ne samo Splitskog saveza športova, nego i glavna tajnica Hrvatskog plivačkog saveza koja je poduprla i podupire i prati cijeli ovaj fenomenalni iznim i uspjeh našeg plivačkog kluba Jadran. I Hrvatskog plivanja Ružića. Da, hoće li se možda u budućnosti, a trebalo bi svakako poboljšati uvjeti za trening u Splitu, budući da grad Split ide zapravo cijeli na jedan bazen. Zimi. Ste vidjeli da smo mi ove zime završili energetsku obnovu velikih bazena, uložili 80 milijuna kuna i na veliki način zapravo pridonijeli plivačkom športu. Temeljem toga smo i dobili organizaciju Europskog plivačkog vaterpolo prvenstva 2022. Vi ste vidjeli da sam i prošle godine u proračun stavio izgradnju dodatnog bazena. Upravo ćemo sada nastaviti dalje raditi o tome. Planiramo i natkrivanje jednog od otvorenih bazena, sve kako bismo dobili dodatne plivačke trake, ne samo radi Franka i radi Mogića, nego brojne djece koje će sasvim sigurno zbavljajući njihovim uspjesima privući se i doći u ovaj plemeniti sport. Kada tome još pridodamo i naša tri velika vaterpolo kluba i brojne ostale plivačke klubove, sasvim sigurno je da ovo vaše pitanje ima osnovu. Da, pratimo, želimo obnavljati i povećati infrastrukturu i očekujemo i potporu središnjih vlasti, tako i županijskih vlasti. Vjerujem da će i grada maksimalno stati uz Franka i Mogića što se tiče nekakve logistike, pomoći sve onoga što im bude trebalo u pripremama za to. Tako je, grad je i do sada, a i u budući će preko svog saveza športova, ali institucionalno pratiti svoje olimpijice. Dobro je da imamo nacionalni program praćanja olimpijaca, obojica su vrhunski, olimpijci izborili su norme Hrvatske olimpijske odbore ih prati, a grad će sa svoje strane ne samo pripomoći, nego ih podupirati.